Ivana, dakle, zdravstveni odgoj ostaje dio nastave. Tako je, djeca neće osjetiti neke velike promjene u školskim klupama i to samo iz razloga taj sporni četvrti modul još u stvari nije niti startao u većini škola, tako da sve ostaje po starom. Djeca i kad dođu sutra u školu, oni će imati dalje zdravstveni odgoj, ali po onom starom modelu kakav išao od početka školske godine. Naša Martina Bolšec danas je pričala malo i sa učiteljima i sa ravnateljima škola, dosta su oni zbunjeni, pogledajte prilog. Do kraja školske godine odzvonilo je spornim temama četvrtog modula zdravstvenog odgoja. O prihvatljivim i neprihvatljivim dodirima, pornografiji i homoseksualnosti od sutra se u školama neće predavati. Dok će o higijeni, spolnosti ili o zdravoj prehrani djeca i dalje učiti. Još 20 dana do kraja školske godine i ovakve jedne stvari sigurno će zahtijevati dodatne uputstva, naputke resornog ministarstva. Iako bez dodatnih uputa, ministar Jovanović poručuje nastavnicima da djecu podučavaju o svim temama i na isti način kao i prije spornog kurikuluma. U biologiji, u psihologiji, u sociologiji imate dijelove zdravstvenog odgoja koje smo mi inkorporirali u naš prijedlog kurikuluma i ti nastavni sadržaj će se provoditi ovih nekoliko tjedana do kraja škole. Tri tjedna prije kraja školske godine više od pola milijuna školaraca većinom je odslušalo gradivo zdravstvenog odgoja. Kod nas zaista nije bilo nekih većih problema, a što će biti nadalje čekat ćemo odluku resornog nadležnog ministarstva. No kakva god odluka bila neće poremetiti nekoliko posljednjih školskih dana za troje Nikolinine djece. To je glupo. Glupo. Što djeca kažu? A oni ni ne znaju. Ni ne znaju. Oni u principu love odrasle u hodu. A odrasli se u idućoj školskoj godini tek spremaju raspravljati. Dakle, valja još jednom napomenuti da Ustavni sud podržava zdravstveni odgoj, ali traže da se poštuje procedura. Inače, Ustavni sud nije ni ispitivao sam sadržaj zdravstvenog odgoja, oni su samo utvrđivali proceduralne pogreške, njih su pronašli, traže da i roditelji mogu sudjelovati, odnosno da imaju pravo glasa. Isto tako kažu da je njima potpuno svejedno hoće li ministarstvo izmijeniti odluku ili će donijeti istu. Bitno je samo da se procedura poštuje. O odluci Ustavnog suda o zdravstvenom odgoju izvijestila je Ivana Ivanda.